vas, hvala svima na dolasku. Dragi prijatelji, gosti, suborci, novinari. Kao što su 2011. godine dolaskom Živog Zida započele promjene u hrvatskoj politici, tako i danas ovdje započinje novo razdoblje s Ključem Hrvatske. Živi Zid je odradio svoj zadatak, deložacija više nema. Ovršni zakon je upravo zbog našeg djelovanja mijenjan i politika je počela drugačije funkcionirati. Potaknuli smo mlade ljude da se aktiviraju, natjerali birače da promišljaju o politici na drugi način. Približili je narodu i sad je vrijeme da se naše i aktivističko i političko djelovanje podigne na višu razinu. Dvije godine, koliko je Živi Zid pomalo izbivao s političke scene, ustaše i partizane evoluirali su na level 2, što bi ja volio reći, a korupcija i lopovluka nikada više, kao ni uhićenih i osuđenih ministara. Vrijeme je da to zaključamo u prošlost, a otključamo borbu za budućnost. Zato danas Ključ Hrvatske. Sigurno je da smo kao mladi ljudi ponekad i griješili, naravno. Ali smo uvijek imali iskrene i dobre namjere za razvoj ovog društva. Pomagali smo koliko smo mogli, radili projekte, nikada glasali za loše zakone, nikada doveli HDZ i SDP na vlast, razotkrivali smo, prijavljivali i borili se. Činimo to i danas i činit ćemo u budućnosti. Proteklih godina sazidili smo, odrasli, stekli iskustva, naravno kontakte i povezali se s kvalitetnim ljudima. U Hrvatskoj i izvan Hrvatske, naravno, izvan cijelog svijeta, kompaktniji smo nego prije. Ne gasimo Živi Zid, ne osnivamo novu stranku, unaprijeđujemo je, rastemo i nadograđujemo našu organizaciju. Danas ovdje predstavljamo rebranding Živog Zida. Svi ovi ljudi iza mene, moji predivni ljudi, moji suborci, u Živom Zidu su kao samih početaka. Uključujemo naravno i nove ljude koje ćemo predstaviti vrlo brzo kao i novi program za novo vrijeme. Živi Zid je, što sam posebno ponosan, dobio smo prvog gradonačelnika kada smo na anketama imali nekih 1%. Ali smo imali taj cilj i mi smo ga i ostvarili. Ostvarit ćemo i brojne druge cilje. Imamo cilj da se kriminal i korupcija iskorijene iz Hrvatske, da Hrvatska postane istinski slobodna i sretna zemlja. Sa jednakim mogućnostima za sve. I mi ćemo taj cilj ostvariti. Za nas ne postoji nemoguće, ne želimo odustati, imamo pravo na normalan život u svojoj zemlji. Svaki čovjek ima to pravo, na normalan život u svakoj svojoj zemlji.